Eselamu alejkum i dobroveče. Pratite Info IC. Održana 38. redovna sjednica Općinskog vijeća Kakanj. U Kaknju potpisan memorandum o partnerstvu za zapošljavanje i podršku start-upima. Građani Kaknja i pored nastalih problema imaju redovan javni prevoz. Počeli radovi na ugradnji kolektora u Brežanima. Na 38. redovnoj sjednici Općinskog vijeća Kakanj razmatrano je 26 tačaka dnevnog reda. Većina se odnosila na izvještaje o realizaciji programa iz 2019. godine Službe za privredu, urbanizam i zaštitu okoline, Službe za boračka pitanja te Zavoda za planiranje i izgradnju općine Kakanj. Među ostalim tačkama usvojene su izmjena odluke u regulacionom planu Kakanj te odluka o izmjeni odluke o administrativnim taksama na istaknutu firmu. Vijećnici su u okviru 8 prvih tačaka dnevnog reda razmatrali prijedloge te izvještaje o realizaciji programa Službe za privredu, urbanizam i zaštitu okoline. Usvojene su izmjene i dopune te odluka o provođenju izmjenjenog regulacionog plana Kakanj. Izmjenama se, između ostalog, radilo na usaglašavanju trase ceste ispod Doma zdravlja, ucrtavanju izvedenog stanja glavne gradske saobraćajnice te povećanja parking prostora. S obzirom da je nacrt plana usvojen u septembru mjesecu, danas smo prezentovali prijedlog. U odnosu na nacrt plana nije bilo mnogo izmjena. Uglavnom su dvije neke veće izmjene koje se odnose na izmjenu granice obuhvata plana koja izuzima objekat opštine i stambeno-poslovni objekat sa pumpom. A druga izmjena se odnosi na izmjenu građevinske linije koja je prelazila preko postojećih individualnih stambenih objekata. I ona je sada iskorigovana kako bi se olakšao proces, odnosno postupak za izdavanje odobrenja. Vijećnici su prihvatili i odluku o izmjenama i dopunama odluke o administrativnim taksama na istaknutu firmu. Ovom odlukom taksa za pojedine djelatnosti usaglašava se sa taksama u drugim općinama, te se visina naknade umanjuje za 20%. Odlukom će biti obuhvaćeno više od 300 privrednih subjekata. Usvojeni su i izvještaj o realizaciji programa utroška namjenskih sredstava za zaštitu okoline, poticaja razvoja poduzetništva i obrta, te poticaja za poljoprivredu u 2019. godini. Ono što je možda interesantno jeste da u odnosu na prethodne godine kada je u pitanju poduzetništvo nemamo nekih značajnijih odstupanja. Ja sad pričam o negativnim pojavama koje se mogu dogoditi, ali recimo u izvještaju za poljoprivredu smo vidjeli da sredstva nisu u potpunosti utrošena i imamo određeni pad posticaja, a samim tim i proizvodnje u oblastima mljekarstva i jagodičastog voća, i to su nam pokazatelji koje treba u narednom periodu izanalizirati i vidjeti kako da animiramo naše poljoprivrednike da ti pokazatelji idu naprijed. Zavod za planiranje i izgradnju općine Kakanj za ovu je sjednicu pripremio odluku o davanju saglasnosti za zaključivanje ugovora o javnoj nabavci radova za izgradnju dionice ceste Donji Kakanj-Konđilo. Izvještaje o realizaciji programa utroška sredstava od koncesionih naknada, od komunalne naknade i neraspoređenog dijela namjenskih sredstava od prihoda preduzeća ostvarenih radom termoelektrana i sredstava od prodaje poslovnih prostora i stanova, te izvještaj o realizaciji plana redovnog održavanja javnih i nerazvrstanih cesta na području općine, a sve iz 2019. godine. Izvještaj o realizaciji prošlogodišnjih programa te programa za 2020. godinu za ovu su sjednicu vijeća pripremile i Služba za društvene djelatnosti i boračku zaštitu te Služba civilne zaštite. Na ovoj sjednici prihvaćeni su i planovi javnih ustanova za ovu godinu, plan i program rada javne ustanove Centar za socijalni rad te finansijski planovi javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje mladost i javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj za 2020. godinu.
Kakanj je bio domaćin konferencije Međuopćinska saradnja za bolju i inkluzivniju podršku start-upima, na kojoj je potpisan memorandum o saradnji općina Kakanj, Konjic i Jablanica. Međuopćinsko partnerstvo je jedno od 5 partnerstava za zapošljavanje kreiranih u okviru projekta EU for Business za konkurentnu i inovativnu domaću ekonomiju, kojeg finansira Evropska unija u Bosni i Hercegovini, a realuje GIZ, UNDP i Međunarodna organizacija rada. Općine Kakanj, Konjice i Jablanica zajedno učestvuju u projektu pod nazivom Međuopćinskom saradnjom do bolje i inkluzivnije prakse podrške startupima koji se financira iz fondova Evropske unije. Cilj je pružanje podrške u izgradnji poslovnih vještina i osposobljavanju za tržište rada prvenstveno mladih, žena i ranjivih kategorija stanovništva. Ono što očekujemo kroz projekat jeste da se kreira jedan inkluzivni model podrške koji će obuhvatiti set usluga za sve one koji žele pokrenuti biznisi od savjetodavne stručne podrške do grant podrške i mentorske podrške nakon realizacije, odnosno pokretanja preduzeća. Međuopćinsko partnerstvo je jedno od 5 partnerstava za zapošljavanje kreiranih u okviru projekta EU for Business za konkurentnu i inovativnu domaću ekonomiju kojeg financira Evropska unija u BiH, a realizuju GIZ, UNDP i Međunarodna organizacija rada. Gdje imamo 3 lokacije koje zajednički sarađuju i na osnovu čije saradnje ćemo, nadam se, imati primjer dobre prakse koji će nam pokazati kako opštine koje su spremne da podrže razvoj preduzetništva mogu zajedničkim naporima doći do još boljeg rješenja, a kroz, ja bih nazvala, određenu minimalnu finansijsku podršku doprineti da još bolje upravljaju fondovima koje i sami izdvajaju u cilju razvoja preduzetništva i startupa. Ukupna vrijednost projekta iznosi preko 185.000 eura, a općine koje učestvuju u projektu i same izdvajaju sredstva u svrhu podrške biznisima, pa će objedinjena sredstva biti dio sveobuhvatnog sistema podrške. Ukupan broj krajnjih korisnika u 3 općine za vrijeme trajanja projekta bit će 280. I evo danas se nadam na ovoj ovdje konferenciji i uz zadovoljstvo da potpišemo zajednički ovaj memorandum, da ćemo mi ovaj projekat uspješno implementirati u narednih 16 mjeseci i doći do novih samostalnih biznisa, što nam je, evo da kažemo, zajednički cilj. Svaki vid saradnje je uvijek od velike koristi, tako da je ovaj međuopćinsko partnerstvo koje potpisujemo danas je od velike koristi za općinu Kakanj, razmjena iskustava, razmjena znanja, ono što će nama pomoći da unaprijedimo projekat pokreni svoj posao koji realizujemo već dugi niz godina u Kakanju, će nam svakako unaprijediti se kroz ovu saradnju. Projekat će pružiti direktnu podršku za 130 pripadnika ranjivih kategorija, od kojih je 70 nezaposlenih žena, 15 osoba sa invaliditetom, 10 pripadnika nacionalnih manjina i 35 osoba starijih od 50 godina. Procjena je da će još 150 osoba koje ne pripadaju ranjivim kategorijama biti korisnici sveobuhvatnog sistema podrške tokom trajanja projekta u Kakanju, Konjicu i Jablanici. Nakon što je prevoznička firma Centrotrans d.d. Sarajevo 1. januara 2020. godine napustila sve linije na području općine Kakanj, nadležne općinske službe su u saradnji sa lokalnim prevozničkim firmama krenule u rješavanje ovog za građane Kakanja važnog pitanja. Ta rješenja su se posebno odnosila na prevoz đaka i radnika, kao i ostalih putnika. O trenutnom stanju javnog prevoza, to jest redovima autobuskih linija, razgovarali smo sa predsjednikom mjesne zajednice Krševac, koji nam je ujedno objasnio kakva je situacija sa prevozom đaka i radnika, ali i ostalih putnika na ovom dijelu Kakanjske općine. Nemamo problema oko prevoza đaka. Neke linije su uspostavljene, s jednim dijelom smo još uvijek nezadovoljni. Moramo kazati kad u pitanju jutarnja linija, prerano ta linija kreće za Kakanje, onda dolazim u situaciju gdje nas i radnici po sat vremena čekaju da bi krenuli recimo do neke druge destinacije gdje trebaju raditi, koji presjedaju i tako, da prerano se dolazi u grad. Prevoz đaka i radnika funkcioniše, no iz mjesne zajednice Krševac ipak smatraju da postoje propusti koji se u što skorijem periodu trebaju riješiti. Postoje linije, recimo noćni sati koji mi smo izgubili autobus koji je išao u 7:30, navečer u 11:30 i tu dolazimo isto do problema. Ima linija koja ide iz Zenice u 12:15, ali jedan radnik koji izađe recimo iz rudnika Haljnići, on mora od 11:15 čekati do 12:20 na ovakvom hladnom vremenu i s tim dijelom nismo zadovoljni.
trebalo bi znači da se dopune i te linije da bi se vratilo u ono normalno stanje kako smo ranije bili. Mjesna zajednica Našbilj udaljena je od Kaknja 25 km. Zbog sve većeg odlaska stanovnika sa ovog područja 2018. godine prevoznička firma Centrotrans je zbog neisplativosti povukla svoje linije za srednjoškolce, radnike i ostale putnike. Do 9. mjeseca 2018. godine imali smo dobar prevoz. Znači, tada je vozio Centrotrans i vozio je Mega Travel. Došlo je do jednostavnog prekida Centrotransa koji je obustavio sve linije koje je vozio iz pravca Kakanj prema mjesnoj zajednici Našbilj, to jest krajnjoj destinaciji do Lipnice. Znači, to je bio njegov jednostavni prekid i tada su odmah nastali problemi oko prevoza radnika i putnika i đaka. Početkom 2019. godine kakanjska prevoznička firma Mega Travel počinje obavljati prevoz putnika za ovu mjesnu zajednicu. I to je trajalo kratko. Oni su negdje sredinom 2019. godine zbog ekonomskih razloga i oni su prekinuli vožnju, tako da je opet ponovo nastao prevoz. Ovaj problem oko prevoza. Nakon uključenja općine Kakanj u ovaj problem, predsjednik savjeta mjesne zajednice Našbilj ističe da je trenutno stanje sa javnim prevozom i potrebama đaka, radnika i ostalih putnika usklađeno. Sada trenutno općina bi trebala sufinansirati prevoz đaka za srednju školu. Riješili su se svi problemi. Znači, uopšte nisu ni postojali problemi prevoza đaka za prevoz u osnovnoj školi, samo su bili problemi putnici i srednja škola i radnici. Obzirom da su nadležne općinske službe imale kratak vremenski rok za rješavanje problema prevoza putnika, sa akcentom na radnike i đake potrebna su dodatna rješenja. No ono što je u ovom trenutku najvažnije je da građanima javni prevoz nije uskraćen. Kakanjska firma za prevoz putnika Mega Travel pruža usluge prevoza građanima na području općine Kakanj. Međutim, tokom realizacije ovog priloga iz Centrotransa dobili smo saopštenje u kojem se između ostalog kaže da svi prevoznici koji sada obavljaju prevoz na linijama koje je u redovnim postupcima usklađivanja redova vožnje radio Centrotrans, to rade nelegalno i u suprotnosti sa pozitivnim zakonskim propisima. Proteklih dana započeti su radovi na ugradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda u Brežanima. Projekat se realizuje u nekoliko faza, a sredstva su obezbijeđena prošle godine iz budžeta općine Kakanj i Fonda za zaštitu okoliša. Radi se o sistemu koji će obuhvatiti oko 80% kanalizacione mreže u mjesnoj zajednici Haljinići i koji će uveliko spriječiti oticanje otpadnih voda u vodotok rijeke Trstionice. Ovo će obuhvat područje sa zasad Bistrik Crkvenjak, nastavit će se izgradnja i dalje normalno, ali to je sad faza, već je jedan dio urađen na mjesnoj zajednici Haljinići, znači ovo je područnica Bistrik i Crkvenjak. A za samo značenje to će biti ogromno značenje, kako u pogledu ljepote, tako i samo zagađenost, jer pogotovo u ljetnim periodu kad su velike vrućine, onda dođe do isparavanja, to je smrad i sve. A kanalizacija kad se uradi, onda to će biti ujedno i poboljšanje i kvaliteta života i svega. Ali uglavnom ide se etapa po etapa, tako da sad se trenutno radi kolektor dole koji i mnogo će značiti, recimo, jer sva ta otpadna voda i sve ide u kolektor, znači ne ide direktno u zagađenje rijeku, nego se prečišćava i onda ide dalje. Ovo je jedna završna faza projekta, to je projekat koji se zove kanalizacioni sistem i kolektor Haljinići i on obuhvata Brežane i dole dio Bjelavića. Mi se nadamo da će u narednih nekoliko dana ili mjesec dana biti završen taj sistem, jer do sad je taj kolektor bio riješen do jedne granice i nismo imali prečišćivač koji evo već se ugrađuje i nadam se da ćemo ubrzo imati realizovan projekat. Vrijednost projekta iznosi 250.000 konvertibilnih maraka, u okviru čega je općina Kakanj osigurala 100.000, dok Fond za zaštitu okoliša Federacije BiH učestvuje sa 150.000 konvertibilnih maraka.
U drugom dijelu emisije Info IC pogledajte. U Zenici je održan radni sastanak na temu zaštite kvaliteta zraka na području Zedo kantona. Brojne aktivnosti civilne zaštite planirane za ovu godinu. U toku obnova planinarskog doma Bočica. Pitali smo građane Kaknja šta misle o ideji neradne nedjelje. Na institutu Kemal Kapetanović u Zenici održan je radni sastanak povodom razmatranja radnog materijala akcionog plana zaštite kvaliteta zraka za područje Zeničko-Dobojskog kantona. Sastanku su prisustvovali predstavnici gradova i općina sa područja Zedo kantona, članovi projektnog tima, predstavnici nadležnih ministarstava, kao i predstavnici kompanija koje se smatraju velikim zagađivačima sa područja kantona i medije. Glavna tema sastanka bila je usaglašavanje ciljeva i mjera za realizaciju navedenog akcionog plana, a sve sa ciljem poboljšanja kvalitete zraka na području Zeničko-Dobojskog kantona. S obzirom da je kvalitet zraka u pojedinim dijelovima Zeničko-Dobojskog kantona prekomjerno zagađen, posebno u zimskom periodu, zbog čega predstavlja ozbiljnu prijetnju za zdravlje stanovništva, pokrenuta je i inicijativa o izradi akcionog plana zaštite kvaliteta zraka za područje Zeničko-Dobojskog kantona. Mišljenje struke o ovoj temi je da se zakonske regulative, koje su relativno kvalitetne, u praksi apsolutno ne provode. Dokaz tome je i činjenica da ni danas ne postoji sistem upravljanja kvalitetom zraka. Imamo regulisane u raznim strateškim planovima određene mjere poput mjera da se uspostavi takav sistem, da se negdje nešto riješi, da se pokuša nešto rješavati, a kada smo analizirali te planove vidjeli smo dosta kontradiktornosti i vidjeli smo da te mjere su suviše narativne, deklarativne mjere koje ne daju zapravo nikakve indikatore koji garantuju poboljšanje stanja. Postoji određeni pomak kada je u pitanju način rješavanja prekomjerne zagađenosti u Zeničko-Dobojskom kantonu, no to je još uvijek samo slovo na papiru. Prošle godine smo uspostavili registar o postrojenjima i zagađivanjima na bazi koga kao najkvalitetnijeg i najmjerodavnijeg dokumenta u kojem imamo pokazatelje koliko nas ko opterećuje zagađujućim materijama, bar kad je u pitanju kvalitet zraka i to po određenim kvadrantima u aglomeracijama na 500 kvadranta, u područjima, odnosno zonama izvan aglomeracija po 1000 kvadrata i tačno sada znamo gdje nam, na kojem području su kolike emisije i koje su zagađujuće materije. Mišljenje većine sudionika ovog radnog sastanka, a posebno struke, je da su pojedini gradovi i općine u kantonu odavno iscrpili kapacitet za ispuštanje u atmosferski zrak nove količine zagađujućih materija, no uprkos toj činjenici nastavljaju se graditi postrojenja i objekti sa novim izvorima zagađivanja, što dalje usložnjava već komplikovanu situaciju kada je u pitanju zagađenje zraka. Ipak postoje i određene mjere koje provode same općine ili gradovi u Zeničko-Dobojskom kantonu, a kojima se nastoji poboljšati kvalitet zraka i u konačnici i života stanovništva na određenom prostoru. Dakle, mi imamo gasnu mrežu razvijenu na području grada, proširili smo i na vangradsko područje. Subvencionirali smo sa preko 250.000 konvertibilnih maraka 530 priključaka na plinsku mrežu, što direktno utiče naravno na smanjenje zagađenja zraka. Zatim smo izvršili prošle godine opet u vrijednosti oko 250.000 maraka konverziju grijanja u javnoj ustanovi Dom zdravlja, koja je bila također veliki zagađivač, i to vam je ekvivalent 60 domaćinstava. 3 tone uglja dnevno je spaljivano u Domu zdravlja, danas imamo grijanje na plin i grad Visoko je također izradio projektno-tehničku dokumentaciju za konverziju grijanja u svim osnovnim školama. Predstavnici kakanjskih firmi opredjeljeni su da u okviru svojih mogućnosti i nadležnosti daju svoj maksimum u cilju poboljšanja kvaliteta zraka, odnosno smanjenja zagađenosti. Tvornica cementa Kakanje praktično već preduzela sve što je bilo u njenoj moći da bude bolje. Znači, od 2000. godine, kada je privatizirana od strane Heidelberg Cement korporacije, tvornica cementa Kakanje do danas je uložila preko 40 miliona maraka samo u zaštitu okoliša.
Dakle, smanjili smo emisiju u zrak za preko 99%, smanjili smo otpadne vode za preko 95%, smanjili smo emisiju buke i svih znači, drugih polutanata znači, za preko 80-90%. Praktično koristimo najbolje, ono što se kaže, batove, jel, najbolje raspoložive tehnike i to je jedini put i jedini način, naravno uz ozbiljan pristup, naravno ogromna ulaganja i odgovorno ponašanje prema prirodi. Mi u Kakinju iz godine u godinu broj korisnika daljinskog grijanja se povećava. Imamo planove za proširenje mreže daljinskog grijanja. Trenutno smo u fazi rekonstrukcije postojećeg vrelovoda kako bi on bio spreman za buduće proširenje. Provođenjem mjera koje podrazumijeva akcioni plan zaštite kvaliteta zraka za područje Zeničko-Dobojskog kantona, moguće je poboljšati kvalitet zraka na nivou kantona. No, nepostojanje zdrave politike i odgovornosti na nivou kantona te nepoštivanje zakonskih odredbi i regulativa znatno otežava situaciju. Zagađenost, odnosno štetne materije, mogu se smanjiti, ali pod uslovom da se krene sa rješavanjem ovog pitanja odmah i da se izgradnja novih industrijskih objekata i postrojenja zaustavi. Istodobno je važno i da se svijest, ali i djelovanje pojedinaca promijeni, a to se posebno odnosi na korištenje individualnih kućnih ložišta, ali treba tražiti i rješenja kada je u pitanju saobraćaj, poručeno je sa sastanka. Služba civilne zaštite općine Kakanj za zadnju sjednicu vijeća pripremila je programe rada za 2020. godinu. Kao i prethodnih godina, radit će se na zaštiti i spašavanju stanovništva i imovine, provođenju preventivnih mjera te projektima sanacije šteta nastalih od poplava i klizišta. Program rasporeda budžetskih sredstava za zaštitu i spašavanje za 2020. godinu predviđa sredstva u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka. Na osnovu ukazane potrebe na terenu i ugroženosti stanovništva, sredstva su planirana za hitne mjere, otklanjanje direktnih posljedica prirodnih i drugih nesreća, te u preventivnom smislu opremanje zgrade bivšeg štaba teritorijalne odbrane. Tim programom smo prvenstveno planirali dvije stavke, sredstva za hitne intervencije i sredstva namjenska za pomoć i ublažavanje posljedica prirodnih nesreća ukoliko ih bude i u ovoj tekućoj godini. Jedan dio sredstava također iz tog programa smo opredijelili za nastavak opremanja zgrade zvane teritorijalne odbrane u krugu Rudnika koju smo dobili na korištenje. Prva faza već rekonstrukcije i renoviranja te zgrade je u toku i bit će ubrzo završena i sa ovim sredstvima da možemo opremiti adekvatno operativni centar koji planiramo da bude smješten civilne zaštite u toj zgradi i salu koja će pored službe i općine koristiti udruženjima koja su smještena u toj zgradi, ali i svim drugim udruženjima i organizacijama. Programom rasporeda i utroška sredstava ostvarenih po osnovu posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća namijenjenih za provođenje preventivnih mjera, u ovoj godini planirano je izdvajanje 33.000 konvertibilnih maraka. Planiramo nabavku betona, betonskih cijevi i polutki za uređenje prvenstveno manjih potoka na području općine Kakanj koji znaju prouzrokovati znatne štete kod naših sugrađana u slučaju većih padavina jer su neznatna sredstva manja i ne možemo se fokusirati na ove, da kažem, veće rječice Trstionica, Ribnica, Zgošća. Pored toga imamo sredstva koja su predviđena za upozoravanje građana i tako, to je gro aktivnosti i rad mehanizacije, jedan dio je opredijeljen kako bi mogli interventno djelovati i nakon prirodne nesreće. U ovoj godini civilna zaštita Kakanj također nastavlja svoje učešće u projektu UNDP-a na smanjenju rizika od katastrofa, a koji finansira švicarska vlada. Cilj ovog projekta je unapređenje strategije i pravnog okvira za smanjenje rizika od katastrofa te provedba mjera upravljanja katastrofama i klimatskim rizicima na svim nivoima vlasti u cilju zaštite građana. Planinarsko društvo Bobovac Kakanj egzistira već 62 godine, a planinarski dom Bočica je u vlasništvu društva i izgrađen je 1988. godine. Od tada do danas dom se redovno održava, a prethodna 2019. godina bila je u znaku proširenja kapaciteta doma. Uz pomoć općine i privrednika, kao i članova društva, obezbjeđuju se bolji i ljepši uslovi za boravak na Bočici, mjestu idealnom za rekreaciju i odmor.
Planinari su najveći promotori, zaštitnici i realizatori ideje o potrebi zaštite i unapređenja čovjekove okoline. S tim u vezi i članovi Planinarskog društva Bobovac rade na realizaciji uspostave što bolje i kvalitetnije usluge ljubiteljima prirode i čistoga zraka. Sastanak sa privrednicima i načelnikom općine Kakanj rezultirao je izradom projektne dokumentacije, nabavkom i prijevozom građevinskog materijala, te se početkom juna 2019. krenulo u realizaciju proširenja kapaciteta Planinarskog doma Bočica. U prošloj godini smo uradili, počeli smo sa adaptacijom proširenja kapaciteta, tako da smo proširili ploču i u tom dijelu ćemo uraditi jednu zimsku baštu, negdje oko 70 kvadrata koja će biti otvorena u staklenim portalima, proširenje kuhinje, onda stvaraju uslovi za proširenje mokrog čvora na spratu i još nekoliko soba. Jedan od aktivnih članova društva, to je već 50 godina, rado boravi u domu na Bočici i usto pomogne u realizaciji ideja i poslovima u domu, kao i ostali članovi društva koji su spremni raditi za opće dobro. Da vam kažem da je ovdje, na ovoj planini, ovo se zove nešto blizu ravne planine, idealna nadmorska visina 920 metara, gdje mogu da dođu i oni zdravi i oni koji su malo bolesni i oni koji imaju slabo srce pa ne smiju na visoke planine. I ovdje je taj proplanak negdje oko 15 duluma, ostalo je sve okolo šuma, nema nigdje kuće, nema nigdje vikendice, nema nigdje puno prolaznosti naroda. Tako da je ovdje idealno za odmor, a ja što se mene tiče sam mnogo, mnogo vremena proveo ovdje na ovome domu. Idealno mjesto za sportiste, rekreativce, omladinu, planinare, ljubitelje prirode i šetnje u okolini doma. Društvo broji oko 215 članova i jedno je od tri najbrojnija društva u Bosni i Hercegovini. Samim tim, aktivno članova je osim hodanja po planinama i obilasku drugih, znači interesantnih planinarskih tura i pohoda, mi smo se u prošloj godini i nastavljamo ovoj godini, znači više bazirali na uređenje okoline doma Bočice. Krajem prošle godine uradili smo i ovu ogradu oko doma, imamo fine sportske terene, znači ovdje stvaramo uslove za boravak većih grupa i svi zainteresovani u prirodi, tako da znači za naše Kakanjce i za sve ostale imamo jednu jako finu lokaciju za boravak u prirodi na čistom zraku. Planinarski dom na Bočici je okružen crnogoričnom i bjelogoričnom šumom, a okolina doma je idealna za odmor. Za sve posjetioce i ljubitelje prirode dom je otvoren tokom cijele godine, a za veće grupe potrebna je najava rezervacije 3-4 dana uoči korištenja prostora i usluga u domu. A da je pravo mjesto da pobjegnete od gradske gužve, smoga, stresa, uvjerili smo se i sami. Šteta samo što kamera ne bilježi tako čist zrak koji se ovdje udiše. U pojedinim zemljama regiona vlasti su donijele zakon o neradnoj nedjelji. To se posebno odnosi na ugostiteljske i trgovačke objekte sa određenim izuzecima. U Bosni i Hercegovini o ovoj temi još se i ne razmišlja. Ipak postoje pojedini BH gradovi u kojima je pokrenuta inicijativa o zabrani rada nedjeljom, dok su u nekim gradovima gradska vijeća donijela odluku kojom je nedjelja proglašena neradnim danom. Hoće li Kakanj slijediti primjer takvih gradova, ostaje da vidimo. Različita su mišljenja kada je u pitanju neradna nedjelja. Međutim, poslodavci na čelu većih trgovačkih objekata u Kaknju smatraju da je prethodno potrebno riješiti veliki broj pitanja da bi se uopšte ozbiljnije razgovaralo i pristupilo ovoj temi. Ako nedjelja kao neradni dan u Bosni i Hercegovini u dijelu koji mi zastupamo kao kompanija
je moguća samo ukoliko svi privredni subjekti, odnosno ukoliko država se opredijeli da nedelja bude neradni dan u dijelu trgovine i da svi privredni subjekti sudjeluju u podjeli tog, kako bi ga mi nazvali, plijena. Jel? U većim BH gradovima u kojima se razgovaralo o ovoj temi, vlast smatra da neradna nedjelja nije dobra odluka, jer strateški koncepti razvoja grada podrazumijevaju i razvoj usluga, turizma, ugostiteljstva i trgovine, i građani u Kaknju imaju podijeljena mišljenja. Dok neki smatraju da radnici zaslužuju imati slobodnu nedjelju, te da se prava radnika trebaju poštovati, drugi su pak mišljenja da građani neće lako steći naviku da nedjeljom, između ostalog, ne kupuju. Pa čujte, ovih dana se čovjek može namiriti u kući i nedjelju da bude miran. Jer svako hoće sa svojom familijom da bude nedjeljom kod kuće. Ja sam za to. Pa zato ni se tako odmori, nedjelja je nedjelja za odmaranje. A sad to je drugo, ko hoće, ne mreš zabraniti. I da ništa ne radi, ne bi, neke radna, trgovina da radi, a ostalo vam, mislim, ne vazi, radili, ne radili. Ali bez trgovine je neobično da trgovina ne radi. U trgovačkim objektima bi trebalo biti, kao što za hljeb, za bingo, na primjer, ove trgovačke, makar jedan u gradu da radi. Ova aktuelna tema svakako otvara razna pitanja o benefitima, ali i nedostacima koji bi nastali nakon eventualnog donošenja zakona koji bi precizno regulisao šta bi sve neradna nedjelja podrazumijevala. No, kako smatraju mnogi, bitan je stav države. Odnosno da naši potrošači koji moraju prvo da steknu naviku da ne kupuju nedjeljom, pa onda da bi mi mogli to da reflektujemo na našu radnu snagu, odnosno na sve ono što vozi za sobom posljedice, konkurencija koja djeluje i mi kao privredni subjekt u dijelu trgovine, svi moramo imati isti status, a na tome samo može država poraditi. Znači, ne može ni jedna firma uvesti samo nedjelju zato što bi to imalo posljedice na promet, odnosno na ukupnu likvidnost svake kompanije. Poslodavci iz sektora trgovine s kojima smo razgovarali mišljenja su da se nedjelja mimo zakona može proglasiti neradnom samo na temelju dogovora koji bi poštovale sve kompanije u Bosni i Hercegovini. Može li se takva ideja realizovati samo na području općine Kakanji i da li će se ova tema u skorijem periodu eventualno kao inicijativa pojaviti na općinskom vijeću, ostaje da vidimo. Gledali ste Info IC. Hvala na pažnji. Doviđenja.